Svoje takmičenje u proljetnom dijelu prvenstva nastavili su i klubovi u okviru prve nogometne lige Tuzanskog kantona. Bilo je jako zanimljivo u 16. kolu, postignuto ukupno 14 pogodaka na 6 utakmica, 2,3 po susretu, strelci bili dakle relativno efikasni. Orahovica protiv lidera na tabeli sastava Čelića slavila sa 2:0, Dobo Istok Jedinstvo Lukavica 3:0, Trešnjevka Mauča Mladostinja 3:0, Biberovo Polje Dsk Devetak 2:1, blago iznenađenje obzirom da se Biberovo Polje nalazi na začelju tabele Fenjaraš koji teško sakuplja bodove, ali su došli do pobjede protiv sastava Drska iz Devetaka sa 2:1. Mladost Puračić je također razočarala opet svoje navijače, poražena na domaćem terenu protiv Mladosti iz Kikača 0:1 i Gornji Rahić Rijeka Šerići 2:0. Preostali klub sa područja općine Lukavac, Željezničar iz Dobošnice, svoju utakmicu će igrati 21. marta u srijedu protiv Koraja na gostovanju. Isto tako u tom terminu taj dan će svoj susret odigrati u Vražićima istoimeni domaći sastav protiv Proletera iz Slavinovića. Na tabeli nakon dakle ovog 16. kola Čelić uvjerljivo prvi 39 bodova, drugi je Gornji Rahić ima 30, Mladost iz Kikača treća 28, Orahovica četvrta 27, Dobo Istok peti 26, koliko ima i šestoplasirani sastav Dsk Devetak, sedma Rijeka i Šerića 25, Trešnjevka iz Mauče je osma 24 boda, deveta Mladostinja 23, deseti Proletar Slavinović 22, koliko ima i 11. Željezničar iz Dobošnice uz utakmicu manje, 12. mjesto zauzimaju Vražići sa 21 bodom i utakmicom manje. 13. mjesto je Jedinstvo Lukavica 19 bodova, 14. Koraj 16 bodova, utakmica manje. 15. mjesto Mladost Puračić 15 bodova i Biberovo Polje na 16. poziciji sa samo jednim osvojenim bodom, jer su prethodno kažnjeni sa oduzimanjem 3 boda. Dakle, na tabeli Čelić ubjedljiv 39 bodova, kolo će biti kompletirano 21. marta u srijedu utakmicama Vražići, Proletari Slavinovići i Koraj Željezničar Dobošnica.